se djele bili neprašine. Svaku priča kako je čuo, jer imam stvarno zanima me. Ja samo želim da znam kako je umro Petar Pan. Samo želim da znam kako je umro Petar Pan. Samo želim da znam kako je umro on. Ne mogu mislit ni s kim ne pričam, samo o njemu razmišljam. Ako je istina što ljudi kažu, da kako je probe pa sa kukom u bicu obijao, pa onda divlje letio nebo bio, mjesec mozak posijao. Ja samo